Uzimajući u ruke jelovnike i cjenike u ugostiteljskim objektima, često se i sami nasmijemo pogreškama u prijevodima na strane jezike. Time se ovog tjedna pozabavio Goran Milić te ponudio rješenje za problem koji se često zanemaruje. U našem rastućem turizmu, koji je sve bolji, još nismo svladali umijeće prevođenja ponude, informacija, jelovnika, putokaza na strane jezike. Evo nekih primjera, mnogi su i smiješni, recimo moj omiljeni je škampi na domaći način, shrimp on the way home, na putu doma, ili plate za 2 osobe, salaries for 2 people, plaće za 2 osobe. Onda na njemačkom, evo ovdje ima zupen, pa fiše zupe, pa kreme zupe i onda dnevna zupe, nisu znali prevesti da je tagit zupe. Kad je riječ o ruskom jeziku, jeste li imali primjere nekog smiješnog prevoda? Da, naročito smiješno je bilo, u ponudi je bila riba oslić, koja se na ruskom kaže treska, a netko je preveo sa osljonak, što znači magarčić. I onda je došao Rus, naručio magarčića, dobio ribu i bio je skandal. Recimo, betrunkene svinebrustfile vam je zapravo su pileća prsa marinirana u vinu, ali ona su ovdje pijana ili gemište tišplate, što bi trebalo biti nekakav miješana plata je stolna ploča nastala. Ili gefüllte Türkei. Znate šta je to? Ne. To je punjena purica zapravo, ali je ovdje nastala kao punjena turska. Zašto se to događa? Je to skup taj prijevod? U principu je taj prijevod dosta skuplji od običnog prijevoda, a naši vlasnici restorana baš ne žele uložiti u to novce i to dođe negdje oko 300 eura da se napravi jedan normalan prijevod. Za jedan jezik. Za jedan jezik, ima naravno. 5-6 jezika. Puta toliko. Ne znam jeste li se time bavili, ali jeste li ikada vidjeli jedan jelovnik sa 5-6 jezika da nema ni jedne pogreške? Ne, nisam uspjela pronaći, ali to vam je, mi svi prevoditelji inače jako volimo tražiti pogreške, pa je možda i u tome kvaka što ćemo pronaći negdje pogrešku gdje obično oko to ne bi pronašlo. Premda su kod nas Austrijanci i Njemci među vodećim gostima, a Rusi su rastrošni, čudno je da malo ljudi zna njemački i ruski. Zašto? Pa to je problem u našem školstvu. Naime, već u osnovnoj školi se jako smanjuje količina njemačkog jezika, to se uglavnom uči kao drugi jezik, govorim kao profesor njemačkog i ruskog jezika i književnosti, a od kad je nova Hrvatska, ruski se ne uči ni u jednoj državnoj školi. A što kažete za ovu jezičnu raznovrsnost? Apartmani, cimer, pa apartmani s 2 p, pa sa a, pa sa e, pa toaleti na francuskom to i l, dva stave mjesto 1, a jedno t mjesto 2, ali dobro, pogode kako treba, a onda unutra Damen Herren na njemačkom. Pa to je jednostavno mikse kod nas radi, jer to se sve radi amaterski. To nitko ne konzultira nikoga, jer se to sve navodno mora platiti i onda ljudi što zalijepe. A ja imam ideju da se na razini Ministarstva turizma ili turističke zajednice raspiše natječaj i da se stvori jedna aplikacija koja će svim ljudima 30.000 ugostiteljskih objekata omogućiti da besplatno dobiju prevod na 7-8 stranih jezika i da to pitanje konačno raščistimo. Ali bi se vi ljutili, izgubili? Ja se ne bih ljutio, ali vi ste optimist. Ja podržavam, mi zapravo... Ali vi gubite onda klijente. Nema veze, mi vam zapravo ni ne volimo prijevode jelovnika jer je to nešto što je i dugotrajno, jako puno vremena trebamo utrošiti u to jer su to specifični pojmovi, a na kraju nije ujednačeno jer ima jako puno ljudi koji različito prevode. Pa ako bi bila jedna aplikacija koja sve jednako prevodi, to bi bilo turistima puno lakše. Lakše, praktičnije i besplatno. Valjda su to zaslužili naši ugostitelji i hotelijeri, bar oni koji izdaju fiskalne račune.